Unatoč ovim pozitivnim primjerima suradnje triju naroda, sve više mladih odlazi iz Bosne i Hercegovine. U protekle 2 godine bolji život u inozemstvu potražilo je čak 87.000 ljudi, što je primjerice broj stanovnika Herceg-Bosanske ili Zapadno-Hercegovačke županije ili malo manje nego što ih živi u cijelom Bihaću ili Travniku. Zašto mladi odlaze? Pitamo našega današnjeg gosta, zagrebačkog studenta rodom iz Posušja, Marijana Knezovića. Gospodine Knezoviću, dobra večer i dobro nam došli. Dobra večer i hvala vam na pozivu. Evo na samom početku, jedan ste od najmlađih političkih aktivista, bloger, kolumnist. Što vas je potaknulo na aktivizam, a što vas je dovelo u Zagreb? Pa danas to mnogi nazivaju aktivizmom, vjerojatno je to najsličniji termin opisu onoga što radim. Mislim da je zapravo ovo što radim samo govorenje istina o kojima nažalost mnogi šute. Bilo kada netko nešto krene raditi, obično ga potakne nešto loše. Tako je bilo i sa mnom. Kroz srednju školu sam boravio dosta u Sarajevu na natjecanjima i tako dalje. Budući da sam iz Hercegovine koja je etnički gotovo u potpunosti Hrvatska, pogotovo Posušje, Grude, Široki Brijeg i tako dalje. Naravno da se nisam osjećao ugroženo kad sam odrastao, ali kad odete u svoj glavni grad, nominalno svoj glavni grad, vidite kako se ljudi ophode prema vama na jedan način koji ne da nije korektan, nego je taj odnos koji Hrvati u Bosni i Hercegovini iskuse kada odu u Sarajevo ili u neko drugo većinsko bošnjačko ili eventualno većinsko srpsko mjesto, jako škakljiv. Naime, vama se niječe pravo da budete Hrvat, vama se niječe pravo da govorite hrvatski jezik, niječe vam se pravo da Bosnu i Hercegovinu nazivate jednom od svoje 2 domovine, jer mi Republiku Hrvatsku tako gledamo. Tako da uvijek se taj, recimo, nacionalni osjećaj javlja onda kada shvatite da ste vi kao pripadnik određene nacije diskriminirani. Tako je počeo i sami aktivizam, a kasnije, naravno, uzročno posljedičnom vezom to preraste u nešto više. Evo, kako ovo sve veće zaoštravanje odnosa u Bosni i Hercegovini djeluje na mlade? Mogu li mladi uopće to izbjeći, dakle, te nacionalne podjele? Razumijem vaše pitanje, mislim da je važno, ali mislim da je ipak korisnije izbjegavati termin nacionalnih podjela. Zašto? Jer ako mi danas pogledamo Europu ili ako baš hoćete svijet, vidimo kako su sve države stvorene na nacionalnom principu. Kada ne bi postojale nacionalne podjele, cijeli svijet bi bio jedna država. Ono što možda je bolje koristiti je termin nacionalna svijest. Nije problem što u Bosni i Hercegovini postoje nacionalne podjele. One će postojati uvijek, kao i bilo kojem multietničkom društvu. Problem je što u Bosni i Hercegovini određene nacije, odnosno narodi, ne mogu participirati svoja prava. To su prije svega, ističem, Hrvate u Bosni i Hercegovini, iako naravno u određenim mjestima i Srbi i Bošnjaci se suočavaju s diskriminacijom. Nacionalna svijest mora biti ono na čemu će biti utemeljena Bosna i Hercegovina, budući da je u njezinom ustavu unešeno kako je ona država 3 naroda. Ne možemo očekivati da mi, hipotetski protuustavno, se zalažemo za Bosnu i Hercegovinu koja će biti bez nacionalnih podjela i građanskih, ali itekako možemo i trebamo se zalagati zato da te nacionalne podjele ne budu na uštrb nekog naroda, nego da se paralelno grade odnosi koji će moći rezultirati nečim produktivnim i za Hrvate, i za Bošnjake, i za Srbe. Koja bi pomoć Republike Hrvatske, recimo, bila najučinkovitija kako bi Hrvati u BiH ostali na tim prostorima? 3 su vida pomoći koje osobno smatram najvažnijima. Prva je politička i diplomatska podrška, druga je financijska podrška i treća je važno jako deklarativna podrška. Nama je važno, nedavno smo imali izjavu iz Turske, od predsjednika Turske, kako 80 milijuna Turaka stoji i podržava Bošnjake u BiH, što smatram korektnim. Ali bi bilo korektno da čujemo, recimo, i od hrvatskog premijera kako 4,5 milijuna Hrvata stoji za Hrvata u Bosni i Hercegovini. To je, znači, po pitanju deklarativne podrške. Po pitanju političke i diplomatske podrške, tu se stvari popravljaju. Recimo, sjetimo se 2014. godine Europskog parlamenta, zastupnici na inicijativu zastupnika Picule i tadašnjeg zastupnika Stiera je donesena, recimo, o Bosni i Hercegovini jedan dokument koji se zove Rezolucija o Bosni i Hercegovini Europskog parlamenta, koji je dao lijepe smjernice u kojem smjeru BiH treba ići. Ali ona treća podrška, nju ljudi često krivo interpretiraju. Radi se o financijskoj podršci. Često se može čuti kako Republika Hrvatska pomaže Hrvate u Bosni i Hercegovini, što nije netočno, ali je važno pogledati u kojem se to kontekstu događa. Recimo,
Državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske godišnje na raspolaganju ima nekih 60 milijuna kuna. Proračun Hrvatske se obično varira u intervalu od 110 do 120 milijardi. Znači na Hrvate iz BiH se troši 0,05% proračuna. To nije velik novac. S druge strane, samo Buško jezero, koje se nalazi na području Tomislavgrada i Livna, a HEP trenutno iz njega crpi električnu energiju, samo na osnovu Buškog jezera HEP godišnje generira dobit od 280 milijuna kuna. Općine Tomislavgrad i Livno dobiju 12 milijuna kuna. Godišnji vanjsko-trgovinski suficit, ako gledamo period u zadnjih 10 godina, Hrvatska je ostvarila suficit s Bosnom i Hercegovinom koji se mjeri u milijardama eura, budući da je godišnji suficit otprilike negdje oko 1 milijardu eura. Nije netočno, naravno, da i Bošnjaci i Srbi troše hrvatske proizvode i da bošnjačke i srpske firme uvoze i izvoze iz BiH, ali je ključno da Hrvatska prepozna ekonomsku činjenicu, a ta činjenica je ta da su Hrvati inkubatori i generatori ekonomske suradnje Republike Hrvatske i BiH, što je zbog čega su na kraju zaslužni za takav suficit. Tako da ako teorijski i praktično ekonomski gledamo, puno više Hrvatska ima od Hrvata u BiH ekonomski nego što nam pomaže. Tako da ta tri vida pomoći mislim da su najvažnije. Što bi prema vašem mišljenju trebalo promijeniti kako bi se Hrvati počeli vraćati u Bosnu i Hercegovinu? Pitanje je uopće koliko Hrvata se može vratiti u Bosnu i Hercegovinu. Mislim da je puno ispravniji smjer razmišljanja kako zadržati ove koji su ostali, budući da ih i danas puno odlazi. Činjenica da imamo negativnu selekciju u Bosni i Hercegovini među sva tri naroda, i na lokalnoj, i na županijskoj, i na entitetskoj, i na državnoj razini, znači na svim razinama vlasti. To stvara jednu nepovoljnu poduzetničku klimu i optimizam kod ljudi koji je, ako gledamo ekonomski i po pitanju nečije volje za povratak, jako ključna varijabla. Važno je ojačati povjerenje u Bosnu i Hercegovinu. Prije svega Hrvati moraju steći dojam, odnosno moraju se osjećati tako da Bosna i Hercegovina njih štiti, a ne progoni. Kada se to dogodi, možemo razgovarati o povratku ili eventualno možemo razgovarati o opstanku onih i ostanku onih koji su sada dolje. Naravno, mislim da je ključna stvar da se obrazovanje u Bosni i Hercegovini, koje trenutno stagnira, i to je činjenica, popravi, jer bez obrazovane populacije teško da ćemo se izvući iz situacije u koju smo došli negativnim selekcijama. Gospodine Knezoviću, hvala vam na razgovoru. Hvala vama.